Pozdrav, ja sam Nev inspektor Tomislav i u današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Mercedes C43 AMG. Auto je trenutno na zimskim gumama, znači ima shadow line, odnosno ove sve crne su lajsne na njemu. Prekrasno izgleda, od opreme bih istaknuo prednja adaptivna LED svjetla, stražna LED svjetla, parkirne senzore naprijed i iza. Tu su i naravno uz njega dolaze šesteroklipne AMG kočnice. To je V6 biturbo sa 367 konjskih snaga, Firmatic, tako da zbilja jedna krasna jurilica. Prošli smo ga s uređajem za debljinu laka, tako da sve komponente su unutar tvorničkih mjera, odnosno do 150 mikrona. Znači, svi elementi su vam unutar tvornički. Kad je nešto lakirano, onda je to preko 200 mikrona. Ovdje je to sve do 150 mikrona. Idemo sad lagano na unutrašnjost. Tu su crveni pojasevi, sportski, znači bočnica sjedala, donja bočnica sjedala, rukohvati, volan, naslon za ruku. S dijagnostikom je iščekirano da nema grešaka na elektronici. Auto je održavan u ovlaštenom servisu, 24.1. je napravljen zadnji servis u Joliju i prethodni servisi su odrađeni u Mercedesu. Trenutno ima 110.000, 68 km. Evo, sada ćemo ga i startati. Idemo lagano na stražnju klupu. Prtljažni prostor, sve je uredno, auto se jako lijepo vozi, jako lijepo šalta. Već danas će vam biti dostupan na neostar.com stranici. U cijenu vam je uključeno premium jamstvo 6 mjeseci, te vam je uključen prijenos vlasništva. Auto je još moguće i financirati na period do 5 godina putem leasinga. Eto, predlažemo vam da svakako posjetite neostar.com, zatražite probnu vožnju. Na probnoj vožnji smo prisutni mi kao Neo inspektori, da skupa prođemo sve još jednom zajedno, tako da lakše donesete odluku o kupnji. Eto, to bi bilo ukratko to, lijepi pozdrav!